Kroz ovaj grad ne teče velika rijeka, ni golubova na trgu nema. Zato, prijatelju, priđi bliže, pa se spusti malo niže, udahni duboko, dobro protrljaj oči i poželjet ćeš opet doći u moj grad. Da se mene pita, dao bih mu ime Zelengrad. Ovo je priča o gradiću na obroncima Krndije. Ovo je priča o Našicama, o 787 godina mojih Našica, naših Našica, našega Zelengrada. Našice je gradić u Osječko-baranjskoj županiji. Središte grada nalazi se na 154 metra nadmorske visine. U dokumentima je vidljivo da su Našice često mijenjale svoje ime. Zvale su se Nolko, Nolče, Neke, Nekse, Nekće, Vesice i Nesice. Mijenjale su i svoje gospodare. Prvi su vlasnici bili iz porodice Aba. Zanimljivo je da jedan član ove porodice u 14. stoljeću dao izraditi rukopisnu, bogato iluminiranu Bibliju. Ova se Biblija naziva Našička Biblija i čuva se u najvećoj knjižnici na svijetu, Kongresnoj knjižnici u Washingtonu. Ona je jedna od najznačajnijih srednjovjekovnih rukopisa. Teško je zamisliti koliko je vremena bilo potrebno da bi bila završena. Od svih vladara, Abe su najduže posjedovale Našice. Za svoje vladavine sagradile su u 14. stoljeću srednjovjekovni utvrđeni grad, poznat kao Bedemgrad. Kad su Turci osvojili ovu tvrđavu u 16. stoljeću, počelo je njeno propadanje. Bedemgrad se nalazi iznad sela Graca, blizu je Našica i često je odredište planinara i zaljubljenika u prirodu. Ako još niste posjetili ovu građevinu, ne oklijevajte. Dobro se obujte, višeslojno odijenite, pa put pod noge. Bez pogače i slanine nikako, kao u dobra stara vremena. Sljedeća je nezaobilazna građevina našičkoga kraja, crkva Svetog Martina u selu Martinu. Sagradili su je templari 1226. godine. Katolički crkveni red osnovan u 12. stoljeću. Zadatak im je bio štititi hodočasnike na Kristov grob. Martinska je crkva jedina očuvana templarska crkva u Hrvatskoj. Uz ovu crkvu vezana je legenda koja kaže kako je negdje oko crkve zakopana vrlo vrijedna zlatna guska. Stoljećima su je tražili, ali je nisu našli. Ne odustajem. Ni ja. Nemojte ni vi. U Našicama je djelovao, još uvijek djeluje, još jedan crkveni red, Franjevci. U 13. su stoljeću izgradili prekrasnu crkvu i samostan koji su ukras samog središta našega grada. Crkva je posvećena svetom Antunu Padovanskom i svake godine 13. lipnja na Antunovo grad Našice slavi svoj dan. U crkvi se nalazi vrijedna knjižnica u kojoj Franjevci čuvaju primjerke prvih tiskanih knjiga na svijetu. Zovu se inkunabule. To su knjige koje su se tiskale u vremenu od 1455. odnosno izuma tiskarskog stroja do 1500. godine. Našički Franjevci uspjeli su do danas sačuvati 10 inkunabula, čija je vrijednost danas neprocjenjiva. Nisam znala da su inkunabule tako teške knjige. Teže čak i do 10 kilograma. Nikad više neću reći da je neka lektira teška. Našičke su inkunabule i velik dio knjiga iz knjižnice dopremljene u 18. stoljeću iz Venecije. Dovezli su ih danas nezamislivim prijevoznim sredstvom, volovima i kolima. Turci su našim krajem vladali 200 godina. Kad su odlazili u 17. stoljeću, iza sebe su rušili i uništavali sve što su stigli.
Zapalili su Našičku crkvu i samostan, nisu brinuli o Bedemgradu, pa je i on propao. Ipak, nakon 2 stoljeća, nešto su nam i ostavili. Radi se, naime, o brojnim turcizmima, koje i danas upotrebljavamo jer nemamo svoje zamjene. Šećer, alat, bubreg, čarapa, džep, jastuk, jogurt, rakija, boja, sapun, tambura, čardak i brojne druge riječi toliko su se uklopile u naš jezik da ih više i ne osjećamo tuđim. Još će teže biti zamijeniti na jelovniku toliko omiljen burek i ćevape, pa tko se na to odluči, neka mu je sa srećom. U 18. stoljeću našički posjed kupuju Pejačevići. U Našicama su ostali punih 211 godina sve do završetka Drugog svjetskog rata. Pejačevići su izgradili 2 dvorca, veliki i mali. Veliki je dvorac izgrađen početkom 19. stoljeća, a mali završen početkom 20. Oko dvorca Pejačevići su podigli prekrasan perivoj u kojem uživaju brojni Našičani i Našičanke. Kakav pogled. Vlastito jezero. Svjež zrak. Mojao da su Pejačevići imali dobru tvornicu. Pejačevići su bili vrlo utjecajni u državi. Grof Ladislav i njegov najstariji sin Teodor bili su hrvatski banovi, a Teodorova kći Teodora, poznatija kao Dora, bila je prva hrvatska skladateljica. Ovo je Dorin paviljon u kojem je ona pronalazila inspiracije za sve skladbe. Dora je umrla mlada, u 38. godini života. 2 našičke škole danas nose njeno ime. Osnovna škola Dore Pejačević te osnovna glazbena škola Kontesa Dora, smještena u malom dvorcu obitelji Pejačević, izgrađenom za Dorinog brata Marka. Za vrijeme Pejačevića Našice su procvale. Željeznicu su dobile davne 1893. godine, kad je izgrađena pruga Osijek-Našice, a samo 2 godine kasnije izgrađena je pruga i prema Pleternici, kojom danas, nažalost, vlakovi više ne prometuju. Zanimljiv je podatak da se na željezničkoj postaji tada nalazio novi izum, telegraf. Pomoću ovoga uređaja Našičani su mogli brzo prenijeti pisane poruke na daljinu, koristeći se poznatom Morzovom abecedom. 1905. godine Našice su dobile svoj prvi vodovod, a u srpnju 1910. puštena je u pogon i prva elektrana u Našicama, takozvana munjara. Proizvedena električna energija u početku je služila samo za mjesnu javnu rasvjetu, a krajem 1910. godine njome su se mogli koristiti i prvi potrošači. Zanimljivo je da su Našičani imali električnu javnu rasvjetu čak 16 godina prije Osječana. Iznenađuje i podatak da su 30 godina kasnije Našice bile među samo 6% naselja u Hrvatskoj koja su imala električnu javnu rasvjetu. Proučavajući Pejačeviće, naišli smo na još jedan zanimljiv podatak. Naime, u Zavičajnom muzeju u Našicama nalazi se kopija bilježnice sa 100-tinjak recepata sa slasticama iz dvorca Pejačević. Krasopisom ih je zapisala Rozalija Hefner, koja je u vrijeme Teodora i njegove supruge Lile Pejačević radila u dvorcu. Recepti su vrlo stari, sežu duboko u 19. stoljeće, a možda su i stariji. To dokazuje što u njima nema margarina, nego putar ili maslac, a nema ni danas nezaobilaznog praška za pecivo. Našli smo recepte za hrvatsku, zagrebačku, bečku, francusku tortu, za dobošicu, biskupski kruh, rusku pitu, ali bilo je tu i domaće prove, medenjaka, paprenjaka. Zanimalo nas je gdje su se sve ove slastice pripremale. Saznali smo da kuhinja nije bila u dvorcu, već u zgradi današnjega HEP-a. Hrana se donosila podzemnim hodnikom koji je od HEP-a vodio do istočne kule dvorca. Ovaj je hodnik navodno na stropu imao na nekoliko mjesta staklene ciglice koje su propuštale danje svjetlo u njega.
Kad bi se donijele do dvorca, ukusne bi se delicije dizalom podizale na etažu na kojoj se nalazila velika blagovaonica. Priču o Pejačevićima završavamo predivnom kapelicom, odnosno mauzolejom obitelji Pejačević, koju su 1881. godine izgradili u spomen na prerano preminuloga grofovog sina Marka, koji je umro sa 17 godina od nekog zloćudnog osipa. Kapelica je djelo poznatog arhitekta Hermana Bollea i nakon što je srušeno drveće koje ju je zaklanjalo, danas još izdaleka oduševljava svojom veličanstvenošću. Uz kapelicu se nalazi grob skladateljice Dore Pejačević, koja jedina nije pokopana u mauzoleju. Trajan doprinos hrvatskoj kulturi i umjetnosti dao je još jedan Našičanin, Isidor Kršnjavi. Rođen je u Našicama 1845. godine. Poznat je kao povjesničar umjetnosti, političar, slikar, pisac. Za vrijeme bana Kujena Hedervarija bio je predstojnik odjela za bogoštovlje i nastavu. Gradio i uređivao škole, restaurirao i ukrašavao crkve, podizao kulturne ustanove. Danas s ponosom njegovo ime nosi Našička srednja škola. Zanimljivo je da je Isidor Kršnjavi imao čak 2 doktorata iz filozofije i prava, a uz to se školovao i za akademskog slikara. 1991. godina. Domovinski rat. U Našicama je odnio 3 života. Našička je vojarna oslobođena 21. rujna 1991. godine. U napadu na vojarnu poginuli su Slavko Marod, Branko Glavaš i Anton Sertić. Tijekom napada pogođena je crkva Svetog Antuna, čiji su zvonik i dio krovišta izgorjeli, vodotoranj, dvorac obitelji Pejačević, groblje, obiteljske kuće. Nakon Domovinskog rata uslijedila je obnova oštećenih objekata, a do danas izgrađen je velik dio novih. Našice su u posljednjih 10 godina dobile 9 nagrada Zeleni cvijet sa zlatnim, srebrnim i brončanim znakom u kategoriji gradova od 5.000 do 10.000 stanovnika. Našice su konačno postale zelen grad. Da bi generacija naših učenika prenosile priču o Našicama, o tome se brinu već 239 godina Našičke osnovne škole. Počele su skromno, u dvorcu obitelji Pejačević 1778. godine. Nastavile i dalje skromno, u drvenoj zgradi sa samo jednom učionicom. 1858. izgrađena je prva velika školska zgrada u ulici Kralja Tomislava, koja je bila u funkciji sve do 1995. godine. Odustalo se od renoviranja i danas je, nažalost, više nema. 1970. godine izgrađena je današnja osnovna škola Dore Pejačević, 1985. utemeljena je osnovna glazbena škola Kontesa Dora, a 2001. naša škola, osnovna škola Kralja Tomislava. Tijekom ovih 787 godina nestale su mnoge zgrade u Našicama. Niknule su neke nove. Otišli su mnogi naši Našičani. Došli su neki novi. Ponosno pronose ime našega grada u Hrvatskoj, Europi, svijetu. Jednoga dana i ti, dragi gledatelju, možda ćeš za njima. Nikada, baš nikada, ne zaboravi naš Zelengrad, ma gdje bio, ma što radio. Priča je o 787 godina Zelengrada i uvijek se vrati u moj grad, u naš grad, u naše Našice. Ej, da mogu, kao što ne mogu, na papuh bih glavu naslonio, Slavoniju cijelu zagrlio, a Našice na srce privio. Udahni, prijatelju, duboko, dobro protrljaj oči i poželjet ćeš opet doći u moj grad, Zelengrad, u moje Našice, u naše Našice. Kad dođete, prijatelji, svima će nam biti isto, ako vam je duša lijepa, ako vam je srce čisto.